šaluta, prostranstvima dalekim. Ko tijelo više nemam ja, čitav sanjo letim. Kad se sjetim svog života, ma bio je dobar. S mnogo ljudi bio u kontaktu, al posljednje grobar. Više nema smijeha, slatkog grijeha, ni u životu uspjeha. Da se radujem njemu i uživam u tome svemu. Sve je potonulo, otišlo pod zemlju duboko, al kao soko ja iznad svega sam visoko. Se vas gledam odavde i tek sad shvatam kako se karijere grade. Koliko svijetu fali pravdu, stvari fali mu svašta, al sve je pusta mašta. Ja nisam u mogućnosti da se ta ista mašta sprovede u djelo, jer oko mene sve je bijelo. Se sa čim se svijet susreo da izađe na vidjelo, da bi se vidjelo ko je za sve to kriv. Ne mora valjda svaki dan biti siv, ja nisam više živ, al ne bi ni volio da jesam, ovdje mi je dobro. Barem znam na čemu sam, nemam više briga. Zemaljski pati, istina dani brzo prolaze, al nijedan nije zadnji, ja sam potpuno slobodan. Letim ko u stvari, jesam ptice, a sam soko nasmijanog lica. Ja ne osjećam, tuge nema više, ne volim kliše, a tuga je u stvari kliše. I sve nastaja svojim tokom, dalje vrti se o krug, a ne žuri mi se nigdje, jer ovaj put bit će dug, al to što bit će dug ne znači da nema kraja, vrlo brzo bit ću na vratima svoga raja, ili se barem nadam. Više ne mogu da stradam, od ovog nema gore, nema više jer već sam gore. Kroz ove pore, snove more, oslobađam sve na sjećanja na onaj svijet, ja oslobodim se. Iznad mene dva su oblaka, jedan bijel, drugi crn, i izgubljena ljubav, što u oku mi je trn. Al da plačem neću, već je kišna godina, kapi kiše su u stvari suze ovakvi kao ja. Monotonija, monotonija, sve se svodi na isto. Svi su isti jer svima je srce čisto. Svi su prošli, sve što sam i ja prošao, svi su došli odakle sam i ja došao. Svima njima je poznato sve što i meni dole rekli bi ne seri, al ovdje se to cijeni, jer bitni su korijeni, borbi stečeni ordeni, po život skupljeni poeni. Ovdje su na cijeni blago meni, kad više nikad neću plaćati poreze, ni isplati se sticat ništa, sve to đavo odnese. Da li je to proročanstvo ili sudbine granica, ko živi soko leti, dočeka ga tavanica. Na dno svi će pasti, treba imati snage, pa ponovo raste. Sad vas ostavljam je ja, vašim sopstvenim mukama, al znajte samo jedno, svi ste u nečim rukama.